Danas smo se okupili u Novskoj na 11. poslovnoj konferenciji Meeting E2 koja, evo već 11. godinu, pokušava poslovno povezati Hrvatsku sa hrvatskom dijasporom. Teme koje smo odabrali za ovogodišnju konferenciju baziraju se na tehnologijama, suvremenim tehnologijama, zato što smo se odlučili okrenuti mladima. Srećom, Novska je idealno okruženje za takvu priču, zato što u Novskoj već neko vrijeme rade na gamingu. To je jedna propulzivna industrija u svijetu, zapošljava više stotina tisuća ljudi u cijelom svijetu, a evo, Hrvatski centar je upravo u Novskoj. Ove godine je počela i gradnja jedinstvenog europskog centra gaming industrije, tako da smo gaming iskoristili i za naše geslo ove godišnje konferencije. Geslo glasi život je igra, life is a game, a Hrvatska je tvoje igralište, obraćamo se mladima. I presretni smo što smo uspjeli okupiti evo danas 250 ljudi, 270 zapravo imamo iz cijelog svijeta. Posebno smo zahvalni što imamo više od 50 studenata iz cijelog svijeta, doslovno cijela Južna Amerika, možda samo jedna zemlja nije prisutna na ovaj način. Imamo ljude iz Novog Zelanda, Australije, Kanade, Japana. Nevjerojatno, Japanka je tu s nama, ali hrvatskog porijekla, otac joj je Hrvat. Dakle, svi oni imaju prilike slušati teme gaminga, dronova, robotske tehnologije, AI-a naravno, umjetne inteligencije i IT u poljoprivredi. To nam je opet vrlo bitno s obzirom da je Novska najzapadniji slavonski grad, a ujedno i dio slavonske žitnice koja bi trebala i morala hraniti cijelu Hrvatsku. Danas smo ekskluzivno predstavili rezultate istraživanja o osjećajima hrvatske dijaspore prema ulaganjima u Hrvatsku i prema povratku. I ono što smo primijetili, dakle, više od 50% kada se zbroji ljudi povremeno ili intenzivno razmišlja o povratku u Hrvatsku, prvenstveno kroz ulaganja, a onda uz ulaganje kreće njihov povratak. Hrvatska, što smo imali prilike čuti na svim panelima, pruža sigurno utočište. Znači, situacija u državi, u svijetu je takva da je sve nesigurnije. I ljudi, posebno iz Južne Amerike, doživljavaju Hrvatsku kao vrlo naprednu zemlju, prvenstveno zbog sigurnosti, ali i ekonomski. Ono što smo primijetili također, ljudi iz Kanade i Australije ne gledaju toliko ekonomski aspekt, s obzirom da ipak nismo toliko razvijeni poput njihovih domicilnih zemalja, ali oni pak tu gledaju ekonomski potencijal. Imao sam prilike razgovarati sa nekoliko australskih hrvatskih poslovnih ljudi, ima ih je desetak tu u Novskoj, svi su vrlo zainteresirani za ulaganja, vide velik potencijal i pitanje je trenutka po nama kada će doista nešto veliko biti, neki veliki projekt se razviti u tom smjeru. Finalna poruka konferencije, prvenstveno se obraćamo mladima, ali i njihovim roditeljima, pa čak i bakama i djedovima. Ja ću samo ponoviti poruke koje su mnogi panelisti prenijeli. Dakle, dođite u Hrvatsku, imali smo i inspirativno predavanje veleposlanika Hrvatske u Švedskoj i Latviji, gospodina Grgića, koji je rekao kratko, pakirajte se i dolazite u Hrvatsku. Sad je vrijeme, nemojte razmišljati, nemojte se bojati. Hrvatska je puna potencijala, predivna, sigurna zemlja i čekamo vas otvorenih ruku.